Poštovane gledatelje, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. Na Zagrebačkom županijskom sudu danas se po četvrti put raspravljalo o osnovanosti optužnice protiv bivšeg HDZ-ovog ministra mora, prometa i infrastrukture i zadarskog gradonačelnika Božidara Kalmete, zatim bivšeg državnog tajnika Zdravka Livakovića i još desetorice USKOK-ovom kraku afere Remorke. Prvi put u postupku protiv Kalmete pred optužnim vijećem pojavio se poznati zadarski odvjetnik Šime Pavlović, jedan od najvećih stručnjaka za kazneno pravo. Optužno vijeće Županijskog suda u Zagrebu potvrdilo je optužnicu protiv bivšeg HDZ-ovog ministra mora, prometa i infrastrukture i zadarskog gradonačelnika Božidara Kalmete te ostalih osumnjičenih u HAC-ovom kraku afere Remorker. Nema nikakvog posebnog komentara, dakle optužnica je potvrđena, ja sam to očekivao jer je jednostavno takva praksa. Optužno vijeće nikad ne preuzima odluku suda, nego to prosljeđuje sudu pa nek se to rješava na sudu. Dakle, meni je, s obzirom na to već tako, da smo tu gdje jesmo, a zašto smo tu gdje jesmo i o tom će se jednom govoriti i rasvijetliti, no to je sad nebitno. Meni je drago da je optužnica potvrđena i da ću evo napokon imati priliku svoju nevinost dokazati pred sudom. Ovo traje već, ne znam ja, 2,5, 3 godine koliko to već traje i jednostavno je, dakle, nije lako s tim svaki dan živjeti i funkcionirati. Mada ja nisam s time bio previše opterećen, nisam sada, ali evo, volim da je tome došao kraj, odnosno da će sad uskoro početak, kada ću u tom sudskom procesu moći to sve skupa i dokazati da sam nevin. Podsjetimo, USKOK zadarskog gradonačelnika u svojoj optužnici tereti da je, dok je obnašao dužnost ministra mora, prometa i infrastrukture, povezao ljude iz svojeg ministarstva, Hrvatskih cesta i Hrvatskih autocesta, radi izvlačenja više milijunskih iznosa iz tih državnih kompanija. Kalmeta i njegov odvjetnički tim od početka su odbacivali USKOK-ove optužbe da je sa suradnicima podijelio preko 15 milijuna kuna i 850 tisuća eura iz javnih tvrtki za održavanje i izgradnju cesta. Nisam prvi, nisam zadnji protiv koga je, odnosno kome je optužnica potvrđena, nisam prvi, ali ću biti zadnji koji će na sudu dokazati svoju nevinost. Život nas zadnje vrijeme uči i praksa da je takvih slučajeva bilo. Da su ljudi bili praktički već unaprijed osuđeni, podnijeli od dijela, ne znam, javnosti, dijela medija, dijela šta ja znam, ne znam koga. Da su davali ostavke, da su imali teških trenutaka u tom svom periodu i na kraju šta? Pravomoćne sudske presude, ljudi slobodni. Šta ćemo sad? Ko će tim ljudima vratiti sve ono što su prošli? Dakle, eto, ja vjerujem naravno u hrvatsko pravosuđe, ja vjerujem u to i siguran sam uvjeren u svoju nevinost, ja ću to kazati. Ne namjeravam se povlačiti, jer to bi značilo da mislim, zašto bi ja sad, ne znam, rekao unaprijed, ja se povlačim zato što ja sam nevin čovjek i ja ću to dokazati. I povlačenja nema. Uz Kalmetu je optužnicom obuhvaćeno još 12 okrivljenika, među kojima su i njegovi najbliži suradnici iz ministarstva. Bivši državni tajnik te predsjednik nadzornog odbora HAC-a Zdravko Livaković te državni tajnik Milivoj Mikulić, koji je također bio u upravi HAC-a. Sedmero kandidata za predsjednicu ili predsjednika SDP-a, Vesna Škulić, Karolina Leaković, Gordana Sobol, Davor Bernardić, Orsat Miljanić, Ranko Ostojić i Tonino Picula predstavili su se sinoć dalmatinskim članovima u Splitu. U trosatnom sučeljavanju u prepunoj dvorani kandidati su iznosili svoje vizije kakav bi SDP trebao biti u budućnosti. Svi se slažu u jednom, trebaju se vratiti korijenima i biti jedinstveni. Povratak povjerenja stranačkih članova, simpatizera i birača SDP-a kroz novo jedinstvo i širenje prostora ljudskih sloboda zajednički je naglasak u kreiranju politike novoga SDP-a. Da u SDP-u više ne smije biti podjela, složni su Vesna Škulić, Karolina Leaković, Gordana Sobol, Davor Bernardić, Orsat Miljanić, Ranko Ostojić i Tonino Picula, kandidati za predsjednicu ili predsjednika stranke. Svi su imali na raspolaganju 3 minute da se predstave članstvu u Splitu, nakon čega
su gotovo 3 sata odgovarali na postavljena pitanja iz publike. Ja prvenstveno nudim stranci program 3D, to je demokratičnost, dijalog, decentralizacija. On s jedne strane ide kroz izmjene statuta, prvenstveno kroz proširenje principa jedan član, jedan glas na izbor svih organa i to na svim razinama, nema razloga da tako ne bude. To je demokratičnost u donošenju odluka, u predlaganju lista i u izboru lista. A drugi dio koji se odnosi je dakle na onaj dio koji smo mi zanemarili, a to je dijalog, obnova dijaloga sa sindikatima, sa svima koji žive od svoga rada. Leaković je istaknula nužnost da SDP bude stožerna parlamentarna stranka ljevice. Kandidirala sam se budući da smatram kako SDP treba postati prava progresivna parlamentarna ljevica, mjesto okupljanja svih onih koji od Hrvatske žele učiniti društvo jednakosti u vremenu u kojemu se suočavamo sa izrazitim socioekonomskim nejednakostima, sa društvom koje je podijeljeno, netolerantno i u kojemu se zapravo radnička prava ne smatraju ljudskim pravima. Ja smatram da je SDP stranka koja mora postati predvodnikom jedne nove socijaldemokratske politike u Hrvatskoj. U okviru SDP-a nudim cilj, odgovornost, koga ne ispuni ide. I to nam diže kvalitetu u stranci, a kad je dignemo u stranci, onda ćemo dizati u društvu. Da će SDP početi pobjeđivati na izborima kada prestane prije izbora pobjeđivati sam sebe, misao je Tonina Picule. Zato je nužan izlazak iz stranačke krize. Za riješiti takvu krizu pođimo od naše stranke, to nam je zadatak. Mislim da je potrebna jedna vrsta racionalnosti, diplomatičnosti, iskustva i odlučnosti. Ja vjerujem da u mojoj osobi ovih 26 godina sam puno puta dokazao da mogu nositi teške zadatke i ja vjerujem da će to i biračko tijelo SDP-a prepoznati. Demokratskom SDP-u nudi se na raspolaganje i Vesna Škulić, koja je istaknula da SDP nije zauzeo stav kada je trebalo, od vjeronauka u školama do danas molitelja ispred bolnica. Uglavnom u fokusu su socijalne kategorije, dakle nezaposleni, blokirani i svi oni ljudi koji su na marginama društva u koje u jednom momentu smo zaboravili. Socijaldemokrati u ovom stoljeću imaju izazov da osiguraju novi razvojni ciklus kroz stvaranje nove vrijednosti i pametnu konkurentnost i da počnu smanjivati društvene nejednakosti. One su u Hrvatskoj velike, a bogami su velike i u cijelom svijetu. Bilo je riječi u Splitu i o braniteljima o tome kako SDP treba ispraviti ono loše što je HDZ napravio, te da neće dopustiti privatiziranje Domovinskog rata HDZ-u niti ikakve podjele. Perpetum baštine, projekte obnove kulturne baštine i njenog privođenja gospodarskoj svrsi, s kojim je grad Kaštela u suradnji s više partnera aplicirao na sredstva europskih fondova s ukupnom vrijednosti od gotovo 5,5 milijuna kuna. U prvoj fazi projekta gradu Kaštela su odobrena sredstva u iznosu od 4,4 milijuna. Kako bi se očuvala i istaknula povijesno-kulturološka vrijednost ključnih kulturnih dobara, grad Kaštela je u partnerstvu s Muzejom grada Kaštela, RER-om, Lučkom upravom Splitsko-dalmatinske županije, Turističkom zajednicom Kaštela i Društvom za očuvanje kulturne baštine Bijači osmislio razvojni projekt Perpetum baštine. Dobili su zeleno svjetlo iz Europe te naravno sredstva za provođenje projekta. Ulaganje bi se temeljilo na fizičkoj obnovi nekoliko nepokretnih i pokretnih kulturnih dobara koji čine osnovu za oživljavanje tradicionalnih i kulturnih djelatnosti Kaštela. Osnovni cilj ovog projekta, kojeg smo nazvali Perpetum baštine, je privođenje, zapravo obnova ključnih kulturnih dobara grada Kaštela i njihovo privođenje gospodarskoj svrsi na način da se u njima omogući obavljanje raznih gospodarskih djelatnosti, prije svega turističkih i sličnih djelatnosti, da se unaprijedi kvaliteta života lokalnog stanovništva, stvore preduvjeti za otvaranje novih radnih mjesta i potakne veći broj dolazaka kako gostiju, tako i ostalih posjetitelja tijekom cijele godine. Ovako danas izgleda glasovita kula Kambe u Kaštel Kambelovcu iz 15. stoljeća, koja će ovim projektom dobiti priliku da zasjaji nekadašnjim sjajem. Vrijednost joj je među lokalnim stanovništvom neosporna, no treba je dovesti u reprezentativno stanje za sve brojnije kaštelanske turiste. Među lokalnim stanovništvom Kaštel Kambelovca mi smo uspjeli pronaći jednog koji je nekada i živio u kuli Kambi. Kada je to bilo? Kojim povodom? Kako je izgledalo živjeti u kuli?
A bilo je lošo. Bile su neki kreveti železni, to je bilo sve primitivni život. A to je posao sa Jugovnila, dovela nas je ovdje jer nismo ovdje spavati. Uh-huh. Tako smo tu stanovali i tako dalje. Uh-huh. Koliko je vas radnika stanovalo unutra, kako je to izgledalo? Bilo je, ja mislim, 4-5 stanara u kuli. I sve se pomrlo. Nema niko živ od tih stanara. Jedino se ja jedini u životu još. U prvoj fazi projekta će se sa 4,5 milijuna kuna izraditi potrebna projektna dokumentacija. Kad projekt se realizira u svom punom obimu, to znači da ćemo imati u Kaštilcu uređen interpretativni centar sa turističkom promatračnicom i suvenirnicom. U Uljari, u ovoj Kulikambi, pokaznu uljaru, jedan urbani centar sa sadržajima namijenjenim posjetiteljima i stanovnicima, zatim stalni, moderni, multimedijalni postav u dvorcu Vituri, znači stalni postav gradskog muzeja, i uređeno pristanište pomorsko ispred dvorca, te arheološki park lokaliteta Biranj sa jednim interpretativnim centrom na Malačkoj. Prva faza projekta će potrajati 2 godine, a ulaganje će pokrenuti posrnulo kaštelansko gospodarstvo, makar se nadaju gradski oci. Revitalizaciju devastiranih kulturnih građevina pratit će razvojno i obalni i morski pristup lokacijama. Osim ulaganja u nepokretna kulturna dobra, ulagat će se više u vinarstvo, maslinarstvo i hortikulturu 7 kaštela. Sve Zadrane i ove godine očekuje bogat program povodom obilježavanja Dana grada i blagdana Svetoga Krševana. Od sutra pa sve do 2. prosinca moći će se posjetiti različita događanja od sportskih, zabavnih, kulturnih, ali i društvenih zbivanja. Program započinje otvorenjem izložbe fotografija pod nazivom Portreti grada, koju su pripremili članovi Fotokino videokluba Zadar. Dan grada Zadra kao i blagdan Svetog Krševana Zadrani će obilježiti brojnim društvenim, sportskim, kulturnim, ali i zabavnim zbivanjima. Program obilježavanja započinje već sutra, 11. studenog, i to izložbom fotografija Portreti grada Zadra, a završava 2. prosinca predavanjem na temu Glagoljaško pjevanje u Zadarskoj nadbiskupiji. Program obilježavanja Dana grada Zadra i blagdana Svetog Krševana započinje 11. studenog i traje do 2. prosinca. U tom razdoblju bit će održana brojna kulturna, sportska, društvena i znanstvena događanja. Bit će održane različite kazališne i plesne predstave, koncerti, sportska natjecanja, promocije knjiga i mnoga druga zbivanja. Od kulturnih događanja mogla bi izdvojiti izložbu Portreti grada koja se otvara u Muzeju grada, dakle u petak 11. studenog u 18 sati. Također bit će održana i različita predavanja na različite teme, pa će tako naši građani moći čuti o kvaliteti življenja u zadarskim kvartovima ili o palači Cedulin. Što se tiče sportskih događaja, izdvojila bi noćnu utrku koju organizira naša škola trčanja Zadar, koja će se održati 26. studenog na obali Kneza Trpimira. I ove godine sam program koncipiran je po principu za svakoga ponešto, a u samu realizaciju uključene su brojne institucije, gradske udruge i kolektivi. Već tradicionalno središnja proslava i središnji događaj obilježavanja Dana grada je 24. studenog u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zadru, gdje će se održati svečana sjednica gradskog vijeća, gdje će biti dodijeljena javna priznanja zaslužnim građanima u 2016. godini. Mogu još kazati da su se i ove godine u program uključile brojne kulturne, sportske udruge, naše škole i dječji vrtići i sveučilište, na čemu im iskreno zahvaljujem ovim putem, i također ovim putem pozivam sve građane da nam se pridruže. Kao što vidite, program je doista vrlo bogat, vjerujem da će svatko od njih pronaći nešto za sebe. Izložbe, sportska natjecanja, predstave, koncerti, predavanja samo su dio programa kojim će Zadrani u narednom periodu na najljepši mogući način proslaviti Dan grada Zadra i blagdan Svetog Krševana.
dnevnik Ane Frank jedan je od najpotresnijih svjedočanstava u progonima Židova tijekom Drugog svjetskog rata. Djevojčica Ana Frank dobila je dnevnik na svoj 13. rođendan i vodila ga od 12. lipnja 1942. do 1. kolovoza 1944. Njen je dnevnik po objavljivanju 1947. godine poslužio kao baza za mnoge filmove i predstave. Jedno od njih, Moje ime Ana Frank, možete premijerno pogledati u subotu u Gradskom kazalištu Lutaka Split. Dnevnik Ane Frank je prvi put objavljen 1947. godine, a nakon 5 godina preveden je prvo na engleski jezik te uskoro na sve svjetske jezike. Bio je to način da se svijet upozna s užasima rata kroz oči djeteta, koje je unatoč svojim godinama u puno toga bilo zrelo. U subotu je premijera predstave naziva Moje ime je Ana Frank, u kojoj igra 13 glumaca u dobi od 12 do 15 godina. Dakle, radi se o djevojčici koja je generacija vrlo bliska njima, dakle ima isto godina kao i oni danas. Međutim, naravno da je kontekst potpuno drukčiji, da oni mogu to razumjeti i da mogu suosjećati s time što se dogodilo s tom tragedijom, ali u kojoj mjeri mogu emotivno sudjelovati u tome i primiti to kao svoje veliko pitanje. I od toga sam ja krenuo pokušavajući osmisliti cijeli taj projekt. Predstava Moje ime je Ana Frank dio istoimenog projekta, unutar kojeg se u suradnji s Agencijom za odgoj i obrazovanje održala i tribina pod nazivom Djeca u angažiranom kazalištu. Ovdje se ne radi samo o predstavi, odlučili smo tu cijelu priču proširiti na nekakav, nazovimo, projekt Moje ime je Ana Frank, stoga smo htjeli zapravo ispitati na koji način djeca mogu primiti neko književno djelo, a da se ne radi samo o racionalnom pristupu, znači o tome da djeca zapravo nešto samo intelektualno razumiju, ali zapravo u tome emotivno ne sudjeluju ili su distancirani od toga. Za mene to nije priča o smrti, iako znamo da je sudbina Ane Frank tragična. Sam dnevnik odiše voljom za životom i borbom za život, kazao je Bošnjak, pojašnjavajući svoj pristup prema glumcima ove predstave. Dakle, mogli smo izabrati put da sad pričamo o tragičnom dijelu jedne ljudske povijesti. Nažalost, to ima i danas velikog utjecaja na naše živote, osobito kod nas gdje se vrlo neodgovorno odnosimo prema obilježjima takvih režima i to sigurno utječe i na djecu. Ali mislim da bi djeca tako uspjela shvatiti, ali mislim da nikad ne bi uspjela proživjeti ili doživjeti ono što se zapravo događa u dnevniku i što se događa s njom. I da im ta osoba ne bi postala toliko bliska za koliko vjerujem da danas je im bliska. Meni je Elvis kad me zvao, to je pitao ako bih htjela sudjelovati na ovom projektu, onda mi je samo spomenuo dvije riječi, a to je prva je klaun, a druga je Ana Frank, to su u biti tri riječi, i meni je odmah pao na pamet film La Vita è Bella. I to mi je zapravo, to je prva stvar koja me strašno privukla jer sam odmah shvatila da se radi o jednom potpuno drugačijem pristupu. I djeca su kroz rad na ovoj predstavi pronašli ono najljepše u samoj priči Ane Frank i to su odlučili predočiti publici. Pa vi ste spomenuli na početku kao da je li to predstava kao zapravo o smrti ili o životu. I imam osjećaj da kad se čuje za Ana Frank da svi misle da je predstava o smrti, ali zapravo je na neki način o životu u kojem je ona svjesna svoje situacije i svjesna da je to moguće, ali nekako je pozitivna u vezi svega toga i uvijek je puna optimizma i energije i nastoji da svi ostali se isto osjećaju na neki način, ne toliko svi ostali, ali širi to svoje veselje i optimizam. Ana Frank je dosta, ja glumim stariju Anu Frank i ona je puno zrelija, otvorena osoba koja je u malo godina prošla previše toga i koja zapravo zna to neko značenje života. Ispunjena je optimizmom i srećom. Pa neiskreno sam očekivao, kad sam prvi put čuo da ćemo raditi dnevnik Ane Frank, sam mislio da će biti puno nekakva verzija, tragičnije predstave, dramatične i sve to. I stvarno su mi super su prošle neke vježbe, smo radili improvizacije ili majstorsku vježbu, uglavnom većinom vježbe koje su vezane u situaciju u kojima se zapravo događaju u predstavi.
I mene je bilo super te scene stvarno raditi i baš se nekako, nezgodno mi je malo jedino bilo to što puno su mi lakše improvizacije jer ne ovisim dosta o tekstu. I sad oko pred finale sam baš shvatio koliko je nekako predstava, nije toliko ni prilagođena nama, nego se možda malo više vidi u samom početku koliko se treba uživati u životu. Sve ovo možete i sami doživjeti na subotnjoj premijeri u 20 sati u Gradskom kazalištu Lutaka. Glazbeno plesnu čaroliju Splićanima će prirediti ansambl narodnih plesova i pjesama Lado. U sklopu nadolazećeg velikogodišnjeg koncerta pred splitskom publikom donijet će najljepše izvedbe bogate hrvatske glazbene i plesne tradicije. Na kraj luga! Nakon punih 12 godina, istinski čuvar bogate hrvatske folklorne baštine Lado vraća se Splitu. Prvi je to nastup ansambla domaćih narodnih plesova i pjesama u velikoj dvorani Spaladium Arene. Po prvi put ulazimo u jednu veću, veliku dvoranu i to nam je iznimno velik izazov i drago nam je da ćemo tamo moći se imati prilike predstaviti splitskoj publici. Pokazujemo jedan novi program, dobili smo pre nekoliko mjeseci jedno novo umjetničko vodstvo koje će zapravo taj program obući jedno novo ruho. Produkcijsko ruho i programsko, vidjet će se koreografi iz različitih dijelova Hrvatske, imamo dvije premijere, tako da mislim da će publika zaista moći uživati. Zaista pravo zadovoljstvo, reći evo imamo Ladu poslije puno godina, ja i ne znam kad ste zadnji put bili, u Splitu u velikoj dvorani, ne sumnjam da će biti spektakl i ja se pridružujem, dođite pogledajte, to je pravi spektakl. U sklopu svog godišnjeg koncerta naziva Pokraj vode Drave, Lado će se splitskoj publici predstaviti najljepšim izvedbama bogate hrvatske glazbene i plesne tradicije. Splitska publika će ove godine moći vidjeti koreografije doktora Ivana Ivančana. Imamo dvije premijere, od toga je jedna slavonska kola Egrišće Plandovišće i imamo fragmenti iz Barenske svadbe, iz običaja Barenske svadbe, Kad te moji svatovi probude. Isto tako smo obnovili koreografiju na Baniji Bubanj bije, koja nije od svog postavljanja uopće izvođena. I obnovili smo isto tako i Podravske svate koji su sada nešto u malom drukčijem obliku nego što su bili do sada u ansamblu Lado. Uz bogatu kolekciju narodnih nošnji iznimne vrijednosti, Lado obećaje i nezaboravnu reviju izvornog tradicijskog ruha. Ukupno će vam nastupiti 23 žene, 17 muškaraca i 14 muzičara. Kao gosti članovima ansambla Lado na pozornici pred splitskom publikom pridružit će se i članovi Kuda jedinstvo 35-minutnim programom. Pa jedinstvo će ovaj put priprema, znači ono po čemu je jedinstvo prepoznatljivo. Tri naše koreografije koje možemo reći da su simbol jedinstva i zaštitni znak jedinstva, a to su Vrličko kolo, naravno Stari splitski plesovi i Hercegovački linđo gospodina Bagora. To su koreografije kojima je jedinstvo ostvarilo brojne nagrade diljem svijeta na pozornicama, svjetskim pozornicama i međunarodnim festivalima. Ansambl koji je star gotovo 70-ljeća nastupio je na pozornicama diljem svijeta, od Amerike do Rusije. Splitsku publiku oduševljavao je već na daskama Hrvatskog narodnog kazališta, a sada će prvi puta svoju bogatu raskoš predstaviti na velikoj pozornici Splitske arene 25. studenog. O junačkom djevojačkom. Izbornik hrvatske vaterpolske reprezentacije Ivica Tucak obznanio je danas imena 14 igrača od kojih će sastaviti momčad koja će 15. studenog u Rijeci odigrati prvu utakmicu svjetske lige protiv Grčke. Nažalost, sa popisa otpao mladi branić splitskog Mornara, Rino Burić, kojem je prekjučer dijagnosticirana mononukleoza. Ne mogu objasniti tu pojavu, ali nakon Pave Markovića iz Dubrovačkog Juga čujem da je srpski reprezentativac Pjetlović također obolio od te bolesti, kazao je Tucak i izdiktirao sastav reprezentacije. Vratari su Marko Bijač, Ivan Marcelić, a centri Luka Lončar, Ivan Krapić, bekovi Andro Bušlje, Marko Macan, Ivan Buljubašić, dok su vanjski igrači Sandro Sukno, Luka Bukić, Loren Patović, Maro Joković, Javier Garcia i Anđelko Šetka te Ivan Domagoj Zović.
Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bile su ovo vijesti Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.